I pred nama je ljetni period, a samim tim i visoke temperature. Koliko ugode i odmora sa sobom nositi ljetni mjeseci, u tom periodu je i naše zdravlje ugroženo ukoliko ne vodimo računa. O učinku vremenskih prilika i visokih temperatura na zdravlje čovjeka u nastavku govori nam doktorica, primarius doktorica Samira Srabović, specijalista porodične medicine javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Tuzla. Doktorice, dobar dan. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali. Evo, za početak razgovora pričamo o visokim temperaturama. Ja ću vas pitati koji su to simptomi sa kojima se najčešće pacijenti javljaju u porodičnu medicinu. Prije svega ja moram naglasiti da mi svi jedva dočekamo malo više temperature, da koristimo sunce i ove sunčane periode jer oni zaista kratko traju. O simptomima naravno trebam da govorim, ali ja moram reći nešto kratko i o dobrom učinku sunčanih i ljetnih dana, jer čovjekov organizam je naviknut u stvari da se dobro prilagodi visokim temperaturama. Međutim, visoke temperature zaista mogu djelovati na ljudski organizam negativno, što se ispoljava određenim simptomima, nesvjesticama, čak kolapsnim stanjima, pa nekad i smrtnim ishodom. U naše ordinacije porodične medicine najčešće se javljaju pacijenti starije životne dobi, znači 65 godina i više. Međutim, utjecaj sunčevih zraka mi znamo da može nepovoljno da djeluje i na najmlađe, znači na djecu, na omladinu, na radno aktivno stanovništvo. Kad samo razmislimo o tome da starost ne počinje zaista tek u 65. godine, da manifestna starost kod osoba počinje u četvrtoj deceniji života i ispoljavaće se različito kod različitih ljudi, znači što je individualno, moramo voditi računa o izlaganju i suncu i visokim temperaturama, znači od najmlađih naših pa do najstarije životne dobi. Da, kako bismo i u tim nekim kasnijim godinama što manje posjećivali ljekara, odnosno već posvetili se prevenciji i zaštiti u mlađem periodu. Naravno, i naš zadatak porodičnoj medicini, znači porodičnih doktora i porodičnih sestara je prije svega preventivno djelovati. I zato svi ovi savjeti koje mi i nudimo i dajemo našim pacijentima zaista dobro dođu od najranije životne dobi pa do kasne starosti. Mi se moramo osvrnuti na ljude koji rade vani, znači koji ne koriste samo sunce da bi se odmarali, da bi lijepo izgledali, da bi bili fizički aktivni, nego i na one koji zaista su izloženi i primorani, znači da za život zarade tako što su cijeli dan izloženi sad visokim temperaturama, znači u zimskim, jesenjim mjesecima, kiši i hladnoći, a sad visokim temperaturama, pa nama dolazi radno aktivni sa zaista izraženim simptomima pregrijavanja, toplote, grčeva uslijed znojenja i toplote, sunčanice, toplotnog udara i svih drugih neugoda koje mogu da dođu uslijed djelovanja visoke temperature, a i vlage u zraku. Da, svakako. Evo, koji je onda vaš savjet što se tiče upravo te prevencije? Kako se zaštititi od svih tih negativnih uticaja? Prije svega, zaštititi se od negativnih uticaja je znati da se ne izlažemo suncu i toplotnom zračenju u periodu od 10 do 17 sati u toku dana. Znači, ono što nam nudi sunce, što nam nudi i ultravioletno zračenje, počeo od stvaranja vitamina D, što je poboljšanje našeg koštanog sistema radi resorpcije kalcija, dobar osjećaj, znači kad sunce grije, čovjek se ipak lijepo osjeća ukoliko nije pregrijavanje u pitanju. Prije svega koristiti sunce do 10 ujutru i posle 17 sati popodne. Posebno za one koji su već, čije zdravlje narušeno, ugroženo, bilo da se radi o nekim kardiovaskularnim smetnjama, o šećernoj bolesti i o bilo drugim kakvim bolestima od kojih boluju naši sugrađani. Lagano se obući, znači prozračnu odjeću, obuću, zaštititi glavu, staviti šešir, maramu, kapu, koristiti hladovinu iako se nalazimo na suncu, ne jesti tešku hranu, ne jesti prženo, pohovano, prezačinjeno, voće i povrće pretpostavljam uvijek dobro došlo. A sezonsko voće i povrće je uvijek dobro došlo i to i u većim količinama. Uzimati dovoljno tekućine u toku dana. Mi svima savjetujemo da to bude oko 2 litra, znači do 2 litra tečnosti u toku dana. Samo je potreban oprez kod onih koji imaju problem sa eliminacijom tekućine da ne dođe do previše nakupljanja tečnosti u organizmu, ali to ipak nije veliki broj naših sugrađana. Poznati su sa zdravstvenim problemom koji imaju, kako
ne bi konzumirali prekomjerne količine tekućine nego tako što je preporučljivo. Većina naših sugrađana koji imaju zdravstveni problem znaju šta i kako treba da jedu. Oni dolaze redovno na savjetovanje, dolaze po svoju redovnu terapiju, tako da otprilike znaju kako se ponašati. Međutim, iako mi znamo da se većina njih zna ponašati kako treba, oni nama ipak dolaze sa tim simptomima pregrijavanja i izlaganja sunčevim zrakama. Dođu, znači, prvih dana kad se izlože pocrvenili, izgorili. Što nas to sve treba obratiti pažnju. Znači, naša koža je ona koja apsorbuje i sunčevi ultravioletne zrake i moramo je zaštititi od toga. Znači, i zbog tog se ne smijemo izlagati suncu. Glava, kardiovaskularni sistem, sve je to ono što može negativno da djeluje uslijed pregrijavanja našeg tijela. Oni dolaze sa omaglicama, vrtoglavicama, suha usta, suha koža. Nekad čak imaju i nesvjestice, kolaps, a ponekad, hvala Bogu, rijetko se dogodi da bude i smrtni ishod. Evo, kako sam mogla da zaključim iz vaših izjava, najbolja bi nekako bila ta mehanička zaštita. Ako već moraju boraviti određena populacija na suncu, nekako mehanička zaštita je najbolja od sunca. Tako je. Najbolje je mehanički se zaštititi, ali i ishrana je ono što će nas činiti da se bolje osjećamo i da bolje podnosimo visoke temperature i vrućinu. Da, evo, ono što bih ja još vas pitala jeste, što se tiče hroničnih bolesnika i njihove redovne terapije koju provode, koliko je bitno da je redovno provode, tako je bitno kako čuvaju svoje lijekove, odnosno prilikom putovanja, evo sezona će godišnjih odmora, na što obratiti pažnju kada morate standardnu terapiju da nosite sobom? Pacijenti, sugrađani koji koriste redovnu terapiju, otprilike u ovim ljetnim danima pitaju kako čuvati lijekove, kako nositi lijekove kad putuju. Veliki broj onih koji idu u familiji, u posjetu, idu i preko granice, tako da mi njih savjetujemo da obavezno, koliko god je moguće, drže lijekove na hladnom mjestu. Sve je to lakše kad smo u stanu i kad smo u kući, pa im kažemo držite lijekove u najhladnijoj prostoriji u kući, osim što savjetujemo da određene kapi ili sirupe koje već otvore moraju držati i u frižderu i znati da njih treba potrošiti u toku 10 dana i uništiti, odnosno prestati koristiti nakon mjesec dana ukoliko nisu iskoristili svu preporučenu terapiju. Ukoliko kreću na put, savjetujemo ih da lijekove drže u originalnom pakovanju. Znači da ih ne pretresaju u neke kesice ili ne znam drugu ambalažu, nego da je to u originalnom pakovanju, jako je moguće da imaju neke termotorbice u kojima će prenijeti te lijekove. Ja bih samo pritom savjetovala za one koji idu u inostranstvo da uvijek moraju imati potvrdu za terapiju koju koriste da bi mogli svoje lijekove prenijeti preko granice. Da li je to recept izabranog doktora, odnosno porodičnog doktora, ili je to potvrda o zdravstvenom stanju na kojoj stoji i terapije koje oni koriste. Znači, to je nešto što je u stvari tehnička stvar, ali koja i može predstavljati problem i smetnju prilikom prelaska granice. Da ne bi bilo zakonski zatezbi zbog terapije. I da ne bi ostali bez lijekova. Da, u svakom slučaju, ako će boraviti na duži vremenski period, bit će im svakako neophodni, nije preporučljivo da ne koriste tu onda svoju terapiju moraju redovno koristiti, da pritome, još bih naglasila prilikom putovanja, da ne dođe do lomljenja tableta, gnječenja tableta, da ne bi, jer su to sve posljedice, jer moraju znati da lijek kako je pakovan, postoje oni lijekovi koji se mogu poloviti ako su tablete u pitanju, ali postoje oni za koje nije dozvoljeno da se polovi jer djeluju samo ukoliko su u onom obliku u kojem su proizvedeni. Da, svakako to već pri samom propisu lijeka skrene se pažnja kako se konzumira lijeka. U svakom slučaju uvijek možete pročitati priloženo uputstvo koje se nalazi u kutiji lijeka. Evo, u svakom slučaju doktori, medicinsko osoblje porodične medicine Tuzla je spremno da odgovori na sve zahtjeve i posjete naših građana. Naravno, mi radimo s pacijentima i pregledamo ih, ali ti savjeti su zaista uvijek korisni kako samom korisniku usluge, znači kako samom pacijentu, tako i članovima njihovih porodica. Znači i članovi porodica, posebno naših starijih pacijenata, moraju biti zaista uključeni u liječenje svojih najbližih srodnika. Tako da svi ovi savjeti su dobro došli i onima koji imaju bolesnog u kući, a ne samo onim koji je bolestan. Da, u svakom slučaju. Evo, doktorice, ja vjerujem da su ovo bili zaista, zaista korisni savjeti i zahvalit ću vam se na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.
Dragi slušatelji i gledatelji, čuli smo primarius doktoricu Samiru Srabović, specijalistu porodične medicine.